Dame i gospodo, uputila sam prijedlog Hrvatskom saboru da zaključkom obveže hrvatsku Vladu na podnošenje izvješća o demografskim kretnjama u Hrvatskoj, kao i o uzrocima demografskog sloma koji trenutačno Hrvatska doživljava. Isto tako, predložila sam da je Vlada obvezna dostaviti usporedne podatke o demografskim kretnjama, ali i o poticajnim demografskim mjerama u državama članicama Europske unije, u Češkoj, Slovačkoj, Mađarskoj, Poljskoj, Sloveniji, Njemačkoj i Austriji. Ove godine je upisano 2000 manje prvašića nego prije 2 godine, a prije 20 godina bilo je 15.000 više djece upisano u prvi razred. Hrvatska je 2011. godine imala 4.284.000 stanovnika, a 2021. godine 3.870.000. S tim da je stvarna brojka stanovnika i manja, s obzirom na to da je propisivanje 2021. godine bilo moguće i digitalno. Jesu li ove činjenice znak za uzbunu? Jesu, ali pod uvjetom da je društvo uređeno i da se zakoni poštuju. Međutim, u društvu u kojemu vladaju nepravda i korupcija, ovo nije tema, kao što to kaže premijer Plenković. Plenkoviću i njegovim pomagačima iz vlasti, kao i onima iz fiktivne oporbe, jedina tema jest skrb da se uska skupina odabranih može protupravno bogatiti, te da se ta korupcija ne razotkrije. Plenkoviću i sadašnjim moćnicima jest cilj da se hrvatski građani pomire s korupcijom i nepravdom kao prirodnim stanjem u kojem jednu aferu prekriva druga afera i nijedna se ne rasvjetljava. Zato se u Hrvatskoj svi moramo zapitati kako je moguće da je Hrvatska u ovakvom alarmantnom demografskom stanju, ili točnije rečeno da se Hrvatska na ovako brutalan način razgrađuje, a da se u javnom prostoru o ovome pitanju ne vodi rasprava niti se traže rješenja. Mi se moramo izboriti za to da se u hrvatskoj javnosti govori i odgovori na pitanje zašto građani Češke, Poljske ili Slovenije ne napuštaju svoju domovinu kao što je napuštaju hrvatski građani. Odgovor za iseljavanje hrvatskih građana moramo tražiti u načinu funkcioniranja države i njezinih institucija. U Češkoj, Poljskoj ili Sloveniji državne institucije funkcioniraju, a država skrbi za dostojanstven život svojih građana. Sama činjenica da se nakon objavljivanja ovih alarmantnih demografskih podataka o odumiranju Hrvatske Vlada uopće nije oglasila, a skandalozni predsjednik Hrvatskog sabora Jandroković nije inicirao raspravu o navedenoj temi, iako je bio dužan to učiniti, jest dokaz da vladajuće strukture u Hrvatskoj ne rade za hrvatske građane, već su cjelokupni sustav podredili uskoj skupini odabranih. Za budućnost hrvatskih građana i za državu Hrvatsku uopće ih nije briga. Ovdje jasno želim naglasiti, Hrvatski sabor ne postoji zbog interesa krupnog kapitala ili političkih struktura. Hrvatski sabor je predstavništvo hrvatskih građana i dužan je, naglašavam dužan, raspravljati i donositi odluke u korist hrvatskih građana. Znači, sabor postoji zbog naroda, a ne narod zbog sabora. Upravo iz tog razloga tražit ću supotpis drugih saborskih zastupnika tako da ova točka odmah dođe na dnevni red, jer stanje u Hrvatskoj ne trpi više nikakvo odgađanje. Sve relevantne studije jasno potvrđuju da je raseljavanje hrvatskih građana uzrokovano i lošim životnim standardom i općom društvenom nepravdom kojoj su hrvatski građani izloženi. A ta dva uzroka su povezana, jer niske plaće, loši uvjeti rada i zlouporabe u svim segmentima hrvatskog društva jesu posljedica protupravno blokiranih hrvatskih institucija. U nijednoj drugoj europskoj državi ne bi bilo moguće da se dogodi afera INA, u kojoj je navodno 4. razina ukrala milijardu kuna, dakle 130 milijuna eura, a da nakon godine dana od spoznaje te afere nitko nije u istražnom zatvoru i da se o toj aferi u javnosti uopće više ne govori. U nijednoj drugoj europskoj državi ne bi bilo moguće da akteri te afere INA budu u stanju nakon samo nekoliko mjeseci prouzročiti novu aferu, takozvanu HEP plin aferu. Jer PPD-ovske strukture i okruženje Andreja Plenkovića, to jest on osobno, jesu akteri i afere INA i afere HEP plin. Podsjećam da je Andrej Plenković u svezi INA-e osobno uključen u nanošenje štete državi Hrvatskoj. Od gubljenja međunarodnih arbitraža do zatvaranja rafinerije u Sisku i jeftinog izvoza hrvatske nafte u Mađarsku te skupog vraćanja u Hrvatsku. Ovi primjeri dokazuju da Državno odvjetništvo ne radi po Ustavu niti po zakonu. To pak omogućava navedenu korupciju te posljedično doprinosi općem siromaštvu i nepravdi u Hrvatskoj.
Sutra će se navršiti godina dana od željezničke nesreće kod Novske. U njoj su poginula 3 naša sugrađana, Mario Gusak, Tadija Matković te mladi 17-godišnji Anđeo Filip Pezić. Do koje mjere nepravda vlada u Hrvatskoj govori i činjenica da su u Ministarstvu unutarnjih poslova, DORH-u i Agenciji za istraživanje željezničkih nesreća krivotvorili istragu, te su istragu zaključili s tvrdnjom da su krivci poginule osobe, što je bezobrazna i bezobzirna laž. S ovog mjesta poručujem i Davoru Božinoviću i Zlati Hrvoj Šipek neka ih bude sram i da će kad-tad sigurno za ovo odgovarati. O manipulacijama u svezi ove željezničke nesreće izvještavala sam podrobno. I ako netko ima pitanja, imam egzaktne podatke u kojem dijelu je manipulirano ovom istragom. Dame i gospodo, razina zlouporaba državnim sustavom koja se događa u Hrvatskoj jest uzročnik nepravde i siromaštva s posljedicom raseljavanja hrvatskih građana. Jedan zagrebački liječnik mi ovih dana svjedoči do koje razine sežu zlouporabe, primjerice u sustavu zdravstva, kako razaračko bezakonje dolazi do apsurda. Čak se i šefovi odjela unutar kliničkih zavoda imenuju na temelju protekcija i stranačko-koruptivnih kriterija. Zbog kršenja svih kriterija pristojnosti, ali i pravila, ovih dana su se javnosti obratili predstavnici akademske zajednice. Apostrofirali su bivše ministre znanosti koji su s pozicije moći sebi osiguravali znanstvene karijere. Što nam ovi primjeri govore? To govori da se rad, rezultati, marljivost i znanje u potpunosti obezvrjeđuju i to u korist nepotizma, korupcije i opće društvene destrukcije. Upravo su Andrej Plenković, Gordan Jandroković, Davor Božinović, Zoran Milanović, Tomislav Tomašević ili Emil Tedeschi plastični primjeri neznanja, protekcije i dokazane nesposobnosti koji danas vladaju u Hrvatskoj. Svi navedeni su na svojim pozicijama zato što se poštenje, moral i domoljublje sustavno sprječavaju kako bi nesposobni i nemoralni mogli izrabljivački živjeti na teret hrvatskih građana. Vladajućim strukturama je od egzistencijalnog i za njih od presudnog značenja da pravosuđe, ali i sve druge državne institucije budu blokirane, jer samo na taj način oni mogu opstati. Ovdje želim kratko opisati štetnost koju čini ova koruptivna skupina, jer štetnost korupcije nije samo u konkretnoj materijalnoj šteti. Kako bi korupcija bila moguća, potrebno je onesposobiti redovno djelovanje cijeloga sustava. Primjera radi, u spomenutoj aferi INA sudjelovao je kum glavnog tajnika HDZ-a Katičića, izvjesni odvjetnik Šurjak. Katičić je, kao što je poznato, osobni prijatelj s premijerom Plenkovićem. Da smo u bilo kojoj drugoj članici Europske unije, u aferi INA bi se rasvijetlilo djelovanje Plenkovića, Katičića, PPD-ovca Vujnovca i Josipa Jurčevića. Ali to se u Hrvatskoj nije dogodilo, jer je Plenković blokirao rad DORH-a. Plenković naravno nema zakonske ovlasti zabraniti da DORH nešto radi. Dakle, možemo zaključiti da Plenković putem ucjene ili prisile sprječava zakonito djelovanje državnog odvjetništva. A kad je neko tijelo blokirano, onda ono nije blokirano samo u jednoj aferi, već to postaje spirala protuzakonitog djelovanja. A ta spirala protuzakonitog djelovanja odražava se na sve društvene segmente koji su i doveli do duboke krize u kojoj se Hrvatska danas nalazi. U Hrvatskoj se pak o krizi ne govori, jer su Plenković i družina medije stavili pod potpunu cenzorsku kontrolu. I ovu moju konferenciju za medije će se cenzurirati. Međutim, navedenim koruptnim scenaristima poručujem da se istina nikada nije dala zabraniti, te će istina koju promičem pronaći put do hrvatskih građana. Mi u Hrvatskoj u navodno ozbiljnim političkim medijima čitamo o tračevima i svakakvim bezvezarijama, ali o siromaštvu, raseljavanju i općim zlouporabama o tome ne možemo čitati. Ali zato ugledni njemački Weltamsonntag u svojoj reportaži o stanju u Europskoj uniji Hrvatsku svrstava među najsiromašnije europske države koja je blokirana korupcijom. Naše susjede Slovence svrstavaju u napredne i inovativne. Upravo na primjeru Slovenije, u kojoj na gotovo svim izborima dođe do promjene vlasti, svjedočimo o lažljivosti koju promiču vladajući moćnici u Hrvatskoj. Sadašnji slovenski premijer Golob samo je nekoliko mjeseci prije izbora osnovao stranku i osvojio vlast.
U Hrvatskoj pak mediji šire laž da smo osuđeni na korumpirani HDZ, SDP i njihove klonove i to do sudnjega dana, što naravno nije istina. Zbog svega navedenog inzistirat ću da Hrvatski sabor provede raspravu na temelju činjenica i to u usporedbi s drugim članicama Europske unije kako bi se dokazalo da je moguće imati uređenu državu koja je u stanju skrbiti za svoje građane. Nema nikakvog razloga da u Hrvatskoj ne vrijede isti kriteriji djelovanja javnih institucija, u ovom slučaju Hrvatskog sabora, kao i u drugim državama Europske unije. Dakle, ukoliko određeni zastupnik želi dobro svojoj državi, on će potpisati ovaj moj zahtjev i u Saboru ćemo obaviti civiliziranu, demokratsku raspravu iz koje će onda proizaći zaključci u korist hrvatskih građana. Ukoliko se netko bude suprotstavljao, to znači da on želi da Hrvatska ostane u mraku korupcije iz kojeg će građani i dalje bježati. Svi oni koji pričaju o domoljublju ili o socijalnoj pravdi, na ovome zaključku će pokazati svoje pravo lice. Ili si za pravdu, ili si za korupciju i za razaranje Hrvatske. Hrvatskoj javnosti mogu jamčiti da ću skupa sa strankom OIB iskoristiti sva raspoloživa demokratska sredstva da pobijedimo korupciju i nepravdu, te da Hrvatska postane država u kojoj će se Hrvati vraćati, a ne da će Hrvati i dalje iz nje iseljavati. Sigurna sam u uspjeh jer su Hrvati kroz svoju povijest uvijek pokazivali i dokazivali da znaju pobijediti nepravdu. I zato ćemo znati pobijediti i sadašnje korumpirane i nemoralne smutljivce. Hvala vam lijepa. Dobar dan i vama. Dakle, imam dvije teme koje me zanimaju. Prva se naslanja na ovo o čemu ste pričali, na korupciju i afere koje su trenutno aktualne. Danas Jutarnji list donosi priču o tome da Franu Barbarića USKOK i DORH istražuju već više od godinu dana. Kako komentirate tu situaciju? Mislite li zaista da tu postoji nešto za što bi trebao on i krivično odgovarati i treba li samo na temelju ovih saznanja da se vrše izvidi o njemu već podnijeti ostavku? Najveća nepravda je selektivna pravda. Zakoni moraju vrijediti jednako za sve. Vezano uz aferu HEP plin podnijela sam kaznenu prijavu protiv spomenutog Frane Barbarića, protiv Tomislava Tomaševića, protiv Pavla Vujnovca i protiv Andreja Plenkovića. U najmanju ruku trebaju biti podvrgnuti temeljitim istragama ova četvorica. U najmanju ruku. Na aferi INA broj 1, znači prva afera prije godinu dana, smo vidjeli da je nestala milijarda kuna. I rečeno je da to učinila četvrta razina. Pazite, milijarda kuna za Hrvatsku, ako ćemo usporediti GDP, to je 100 milijardi eura za Njemačku. Zar vi stvarno mislite da bi u Njemačkoj to ostalo na toj priči da je nekakva četvrta razina odradila krađu od 100 milijardi eura u Njemačkoj? Tada pada cjelokupna vlada, tada pada cjelokupni sustav odgovornosti u poreznoj upravi. Svi odgovorni u poreznoj upravi moraju odgovarati. Tada pada cjelokupno vodstvo sigurnosno-obavještajnih agencija. Razumijete? Cjelokupni sustav je morao biti upregnut da bi se takva krađa mogla dogoditi. I jest bio upregnut. Dakle, selektivno izdvojiti jednu osobu, u prvom slučaju četvrtu razinu unutar INA-e, a sada govorite o nekakvim istragama protiv Frane Barbarića, to je predstava za javnost. Ja bih rekla njihovi unutar sustavski ratovi klanova. Hrvatskoj treba kompletni reset. Hrvatska se ne može urediti ugradnjom u postojeće stanje. Postojeće stanje je problem. Sustav trebamo promijeniti. I to ćemo učiniti. Kako komentirate ono što je poznato do sada o mjerama za pomoć građanima koje ćemo doznati idućeg četvrtka na vladi? Jeste li zadovoljni ono što je izišlo u javnost do sada? Smatrate li da treba uvesti porez na ekstra profit da bi se dio profita velikih uzeo od njih zbog inflacije koja nastaje? Rekla bih da je ovo vaše pitanje povezano sa temom današnje konferencije za medije, jer upravo zbog te nepravde hrvatski građani napuštaju državu. To su pokazala sva relevantna istraživanja. A na kojem segmentu se još očituje ta nepravda? Pa u naplati poreza. Vi svaki mjesec prije nego što dobijete plaću u ruke, vama sa vaše plaće skinu poreze, je li tako?
Zašto Ante Deski ne plaća poreze sukladno svim pravilima, zakonima i sukladno Ustavu koji kaže da moramo svi jednako snositi porezni teret? Ta pitanja treba postaviti. Bilo kakva marginalna i selektivna rješenja, opet ću reći, loša predstava za javnost. Kompletni sustav treba promijeniti, uz Božju pomoć to ćemo učiniti. Ako netko ima još pitanja vezano uz željezničku nesreću, ništa. Dobro. Hvala vam.